Više od 26 godina našu županiju sustavno uništavaju i lijevi i desni. Došlo je vrijeme da tome stanemo na kraj. More je naše najveće blago i zato ćemo intenzivno raditi na tome da ga zaštitimo. Sanirat ćemo područje Tefa koje je još uvijek prepuno kancerogenih tvari. Djeca su naša budućnost i naši sutrašnji suci. Mi ćemo se zalagati za povećanje njihove kreativnosti i što većem razvoju njihovog kritičkog razmišljanja. Prometna povezanost nam je vrlo važna. Želimo prenamijeniti dio željezničke putničke stanice u Šibeniku i urediti jedinstveni željezničko-pomorsko-cestovni putnički terminal sa pratećim djelatnostima, a radi poboljšanja turističkih usluga. Riješit ćemo problem nedostatka stručne radne snage u turizmu. Formirat ćemo centar za naobrazbu ugostiteljskih djelatnika od srednje strukovne škole do visoko obrazovanih menadžerskih djelatnika. Zajedno ćemo ulagati u sport jer uvođenjem strategije i sportskih kriterija u sustav možemo dati šansu svima. Ako se baviš sportom, ne možeš faliti. Naše pravosuđe je sporo i tromo. U njemu vlada korupcija koju, nažalost, na regionalnoj razini ne možemo riješiti. Ali ono što možemo učiniti je zaštititi naše građane u ostvarivanju njihovih zakonskih prava i interesa bez pogodovanja. Ne zaboravimo da su poljoprivreda i stočarstvo naše hraniteljice. Sve ćemo napraviti da oživimo sela i seoska gospodarstva. Mi ne nudimo lažnu nadu, mi nudimo budućnost.